Odluka o sudjelovanju u Noći muzeja 2014. sobom nosi poruku, odnosno apel vlastima Bosne i Hercegovine. Čuvari samostanskog blaga u Fojnici žele na taj način iskazati potporu kolegama u Zemaljskom muzeju BiH, te još jednom pozvati predstavnike vlasti da iznađu rješenje trajnog financiranja ove ustanove, koja je zbog nerješenog pitanja financiranja zatvorena već skoro 2 godine. Iz Ministarstva kulture Republike Hrvatske, koji su nam pomogli ove godine sa velikom donacijom za uređivanje muzeja na prvome katu. To je bio jedan veliki iznos. Nadamo se da ćemo to završiti, da ćemo koncem svibnja imati otvorenje muzeja službeno. Su nas zamolili da se uključimo u 9. manifestaciju Noć muzeja u Republici Hrvatskoj, koja započinje u muzeju Mimara, gdje će djelatnici Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine imati izložbu nakita iz naših krajeva, dakle iz bosansko-hercegovačkih krajeva, i tu će oni praviti jedne replike koje će prodavati i od prodaje naravno pripomoći se radu Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine. I oni su nas zamolili, budući da su djelatnici Zemaljskog muzeja ovu prostoriju koju vidite, prizemlje, uređivali i naš nakit koji mi imamo, oni su već ovdje uredili i postavili. Budući dakle da imamo s njima dobru suradnju, kvalitetnu suradnju, ne samo mi, nego i muzej iz Tomislavgrada i muzej iz Gorice kod Livna, oni su dakle nas i njih zamolili da sudjelujemo u Noći muzeja. Barem da sat, dva i mi radimo, a zapravo je cilj da se da podrška djelatnicima Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine u njihovom nastojanju, u njihovom djelovanju, u njihovom stručnom nastupu i da se kvalitetno vrednuje njihov rad, pogotovo u današnje vrijeme kad su oni zatvoreni od 2012. godine, zbog toga što institucije nemaju sluha za tu prevažnu instituciju koja čuva kulturno-povijesnu baštinu naše Bosne i Hercegovine. I želimo zapravo apel dati vlastima da čim prije zapravo žurno pronađu rješenje finansiranja, trajnog finansiranja rada Zemaljskog muzeja, koji, kako sam rekao, on je prevažna institucija za državu Bosnu i Hercegovinu i mislim da se s time ne smijemo igrati. Ovogodišnju 9. po redu manifestaciju Noć muzeja obilježit će teme zaštite i očuvanje kulturne baštine kroz održivi razvoj i dostupnost kulturne baštine posjetiteljima, interakciju kulturnih ustanova i lokalnih zajednica u stvaranju novih oblika suradnje i zajedničkog razvoja. 31. siječnja, to dođe petak, od 18 do 22 sata mi ćemo raditi, otvorena vrata će biti, besplatan je ulaz i mogu vidjeti i svojim dolaskom naravno dati podršku djelatnicima Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine. Interesantni su zbog toga što se ovdje čuva kulturno-povijesna baština naše države Bosne i Hercegovine, dakle u cjelini, i zbog toga je interesantno. Kvalitetno je prezentirano, mislim da sve skupa izaziva posjetitelj da dođu da vide ovo. To je, mislim, glavni razlog što ovaj samostan čuva zaista stvari, odnosno muzejske eksponate koje govore o povijesti naše Bosne i Hercegovine, koja nije od, 40. godina ili 15. stoljeća, nego davno prije nastala i danas se živi, i nadam se i čvrsto vjerujem da će i u buduće živjeti. Inače, prošle godine Noć muzeja u Hrvatskoj zabilježila rekordni 350.000 posjetitelja koji su posjetili preko 180 muzeja u više od 100 hrvatskih gradova, a samo zagrebačke muzeje posjetilo je preko 180.000 posjetitelja.